mladosti sam imao lijep rukopis. Prve zatvorske godine učinile su ga još ljepšim. Linije, oblik slova i niz riječi postali su klasicistički. Nevjerovatno, svaka riječ dobila je svoga stražara, što me izluđivalo. Pisao sam vrlo malo, samo kad sam morao. U zatvorskim stihovima slova su počela da se izvraćaju. Precrtavao sam riječi, klao ih i komadao kao morski pas ljudska tijela. Svakog dana uvjeravam sebe da osipove sjene više ne postoje. Ali avaj, na mojim ramenima zauvijek čuče policijski i doušnički pogledi. Nekad sam pazio šta ću buncati u snu. I danas se oprezno okrećem okolo, a tren dva se pripremam da bih u društvu izrekao svoju misao. Sada pišem ružno, neuljudno, i to me silno veseli. Ne volim red i nikada ga više neću voljeti. Knjige su mi razbacane po stolu i širom sobe, a djecu puštam da vrište do kasno u noć, sve dok se ne zamore i sama ne poliježu.